Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati nevjerojatne informacije o kefiru. Saznaćete kako se pravilno pravi kefir, koji je najzdraviji probiotski napitak na svijetu. Saznaćete koje su njegove nevjerojatne zdravstvene blagodati, odakle kefir potječe, sve u današnjoj emisiji. Kefir potječe s područja Kavkaza, a njegovo se korištenje bilježi prije više od 4000 godina. Stanovnici Kavkaza smatrali su da su kefirna zrnca božanski dar i ljubomorno su čuvali tajnu njihove pripreme. Tradicionalno su ga spravljali u mješinskim vrećama od kozje ili ovčje kože. Te vreće često su bile obješene uz ulaz kuće, pa bi svaki puta kada bi netko prošao, sadržaj lagano protresao i tako pospješio fermentaciju. Dugo vremena je kefir bio velika tajna, tek početkom 20. stoljeća. Recept i kefirna zrnca počeli su se širiti Rusijom i Europom. Zanimljivo je da su narodi Kavkaza bili poznati po svojoj vitalnosti i dugovječnosti, a upravo su kefir i njegova redovita konzumacija smatrani jednim od glavnih razloga zašto su ljudi sa područja Kavkaza živjeli dugo i zdravo. Ja vam mogu reći, moji dragi gledatelji, ja vam zadnjih 7-8 godina svaki dan popijem minimalno 2 do 3 decilitra kefira. Kefir je moj dnevni napitak. Praktično ne postoji dio godine kada ja kefir ne pijem i on značajno poboljša zdravlje meni, funkcionalnost, zdravlje, fokus, imunitet, međutim mnoge druge zdravstvene blagodati krije svakodnevno konzumiranje kefira. Kefir je znanstveno priznat kao jedan od najbogatijih prirodnih izvora probiotika. Sadrži više od 30 različitih sojeva, bakterija i kvasaca, što ga čini snažnim i raznovrsnim od običnog jogurta. Najvažnije zdravstvene blagodati kefira uključuju jačanje imuniteta, jer probiotici iz kefira pomažu tijelu u obrani od štetnih mikroorganizama, smanjuju rizik od infekcija i podižu prirodnu otpornost organizma. Vi ako odlučite jednog dana svakodnevno konzumirati kefir, budite 100% sigurni da će vaša probava raditi puno bolje. Kao što sam puno puta rekao, skoro 80% vašeg imuniteta se nalazi u probavi, u tankom i debelom crijevu. I vi kada hranite tanko i debelo crijevo sa krasnim probioticima, vaša probava puno bolje radi. On prevedeno znači svi vi koji imate problema sa stolicom, imate zatvor, imate nadutost, žgaravicu, gastritis i bilo koju drugu probavnu poteškoću, sigurno će vam kefir pomoći u svakodnevnoj konzumaciji. Koje su mnoge druge zdravstvene blagodati kefira? Kefir prije svega smanjuje intoleranciju na laktozu. Tijekom fermentacije većina laktoze se razgradi, pa ga mnogi koji ne podnose mlijeko mogu bez problema konzumirati. Sigurno da kefir štiti srce i krvne žile, te pomaže u regulaciji krvnog tlaka i snižavanju kolesterola. Ovo je krasan napitak za zdravlje kostiju, bogat je kalcijem, vitaminom K2 i proteinima, pa smanjuje rizik od osteoporoze i pridonosi čvrstoći kostiju. Konzumirajući svakodnevno kefir, moji dragi gledatelji, sigurno ćete poboljšati zdravlje vaših zglobova, a veliki broj vas ima artrotske promjene. Imate artrotske promjene u koljenima, u kukovima, u leđima, imate artrotske promjene u šakama, imate možda giht koji je jedna vrsta artritisa, bilo koji problem sa vašim zglobovima sigurno ide na bolje kada redovito konzumirate kefir. Kada redovito konzumirate kefir, istraživanja pokazuju da može spriječiti rast štetnih bakterija, poput Escherichia coli i salmonele. Nevjerojatno je bitan njegov utjecaj na mentalno zdravlje. Zdravlje crijeva povezano je sa zdravljem mozga, a redovita konzumacija kefira može smanjiti tjeskobu, poboljšati koncentraciju i pomoći kod nesanice. Kefir je istovremeno hrana i prirodni lijek. Redovitom konzumacijom djeluje na cijeli organizam, od probavnog sustava do srca, kostiju, živčanog sustava. Čak redovito konzumirajući kefir vaš mozak radi bolje i još jedan od onih prirodnih načina sprječavanja nastanka demencije, problema sa pamćenjem, koncentracijom i puno toga. Kefir je čak izvanredan prirodni napitak koji će pomoći svima vama u mršavljenju, jer ima krasno djelovanje na naš metabolizam, ubrzava metabolizam i redovito konzumiranje kefira ovdje vam može pomoći. Idemo dalje, moji dragi gledatelji. Sada ćemo govoriti o emisiji koliko vi kefira trebate svakodnevno konzumirati. Ako prvi put pijete kefir, preporuka je započeti sa malom količinom od 100 ml dnevno.
Nakon nekoliko dana, kad se tijelo prilagodi, dozu možete povećati na 200 do 250 ml dnevno. Blage probavne promjene u početku su normalne i znak su da crijeva prolaze kroz proces određene obnove. I zato je to izvanredno bitno, moji dragi gledatelji, vi kada uzimate kefir, ako ga nikada niste uzimali, uzimajte ga 1 deci dnevno, nakon kratkog broja dana vi to možete preći na 2, čak i 3 decilitra dnevno. Rekao sam vam na početku emisije, ja vam svakodnevno konzumiram minimalno 200 do 300 ml kefira, izvanredna situacija. Ajmo vam sada pomoći, moji dragi gledatelji, reći ću vam kako se pravi izvanredan kefir. Ovo je recept za domaći kefir. Za pripremu domaćeg kefira potrebno je nekoliko sastojaka i malo strpljenja. Sastojci: 1 do 2 žlice kefirnih zrnaca, 500 ml svježeg punomasnog mlijeka. To punomasno mlijeko može biti kravlje, može biti kozje, može čak i biti i biljno. Priprema: stavite kefirna zrnca u čistu staklenu posudu i prelijte ih mlijekom. Pokrijte posudu gazom i laganim poklopcem. Nikako hermetički zatvoreno i ostavite da stoji na sobnoj temperaturi oko 24 sata. Kad se mlijeko zgusne i dobije karakterističan miris, procijedite kefir kroz plastičnu cjediljku. Metal se ne preporučuje jer može oštetiti zrnca. Dobiveni kefir ulite u staklenu bocu i čuvajte u hladnjaku do 3 dana. Kefirna zrnca isperite i ponovno upotrijebite za novu turu. Svi vi koji nikada niste čuli za kefirna zrnca možete kupiti u dućanima zdrave hrane. Vi njih možete opetovano koristiti svaki puta kada napravite kefir, i ako ćete ga piti u 1, 2 ili maksimalno 3 dana, opet možete ta kefirna zrnca praviti sa novim kefirom. Ovo je daleko najbolja i najzdravija verzija kefira. Sami pravite kefir. Još kad bi uspjeli pronaći, moji dragi gledatelji, organsko mlijeko, bili bi apsolutno savršeno zadovoljni. I mi kada govorimo, daću vam jedan savjet. Ako je temperaturi u prostoriji viša, fermentacija će biti brža. Eksperimentirajte sa različitim vrstama mlijeka kako biste dobili razne okuse i teksture, a kefir se može piti samostalno, dodati u smutije i koristiti kao baza za umake i preljeve. I mi, kada govorimo, ima još par nekakvih bitnih informacija, uvijek ćete govoriti da uzimate kefir kao takav uz mlijeko. Možda bi rekli smo kozije, ovčje, kravlje mlijeko, međutim, veliki broj vas se pita da li možete praviti sami kefir sa biljnim mlijekom. Da, no u kefirna zrnca tada rastu sporije, pa ih povremeno treba vratiti u kravlje ili kozje mlijeko. Što ako je kefir previše kisel, smanjite vrijeme fermentacije i dodajte više mlijeka i to će biti izvanredna situacija. Moja topla preporuka, moji dragi gledatelji, da svakodnevno konzumirate kefir, krasan je način jednostavno poboljšavanja vašeg zdravlja. Za kraj emisije želim, moji dragi gledatelji, pročitati nekoliko ulomaka iz Biblije. Biblija je moj vodič, želim da i vi nešto naučite koji niste, pa ćemo danas čitati jedan dio same Biblije. Danas ćemo govoriti o jednoj biblijskoj inspiraciji, govorit ćemo o brigu o zdravlju, koje nije samo fizičko pitanje, već i duhovno. U Bibliji se vrlo često nalaze poveznice između hrane, zdravlja i Božje brige za čovjeka. Prirodne namirnice poput mlijeka, meda, vina i žitarica uvijek su bile simbol Božjeg blagoslova i života u izobilju. U knjigi Izlaska 3.8 Bog kaže: "I siđoh da ga izbavim iz ruku Egipćana i da ga izvedem iz one zemlje u zemlju dobru i prostranu, u zemlju kojom teče med i mlijeko." Ovaj stih govori o Božjem obećanju narodu Izraela, zemlji obilja, zdravlja i sigurnosti. Mlijeko ovdje nije samo hrana, već simbol Božje njege. Kada danas pijemo kefir, napitak dobiven iz mlijeka, može se prisjetiti kao zdravlje i čak kao dar od Boga i da nam on daje prirodne načine da očuvamo naše zdravlje. Mi danas poznajemo preko 50.000 prirodnih biljaka. Mnoge stvari, zapravo skoro sve ove prirodne stvari su nama ovdje stvorene od dragoga Boga. I one su tu napravljene da nama pomognu, samo što smo mi potpunosti izgubili doticaj sa prirodom i prirodnim lijekovima. Međutim, u Bibliji još piše u poslanici Hebrejima 5.12 i 13. Stoji: "Jer iako biste po vremenu već trebali biti učitelji, vi opet trebate da vas uči početnim načelima Božjih riječi. I postali ste kao oni kojima treba mlijeko, a ne tvrda hrana. Jer tko se još hrani mlijekom, neiskusan je u riječi pravednosti jer je dijete." Ovdje je mlijeko simbol početka i temelja.
Kao što je kefir odličan početak zdravih prehrambenih navika, tako je mlijeko u ovom stihu metafora za duhovni rast od najjednostavnijih koraka prema većoj zrelosti. Bog nam daje hranu koja nas ne samo održava u životu, nego nas i raduje, liječi i jača. Kefir, kao fermentirani napitak, spada upravo u tu kategoriju prirodnih načina poboljšavanja vašeg zdravlja, što dragi Bog i dragi Isus želi za sve vas, kao što ja želim za sve vas, da znate kako se putem zdravog načina života i prirodnih lijekova možete pomoći. Kada govorimo o kefiru, je mnogo više od prirodnog napitka. To je namirnica sa bogatom poviješću, snažnim zdravstvenim blagodatima i jednostavnom pripremom. Redovitom konzumacijom kefira činimo dobro svome tijelu, a istovremeno njegujemo i mudrost naših predaka, koji su znali cijeniti jednostavne darove prirode. Pozivam vas da sami pokušate pripremiti domaći kefir. Pratite kako djeluje na vaše zdravlje i molim vas, budite dobri, podijelite vaša iskustva o konzumiranju kefira i pravljenju kefira. Možda vi imate neke recepture koje ja možda danas nisam rekao, pa budite tako dobri, ako išta znate o kefiru, dolje ispod videozapisa pišite, dajte si malo truda i pomozite nekim drugim gledateljima ovoga videozapisa. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam preporučiti moj sljedeći videozapis gdje govorimo o puno najboljih probiotika na svijetu. Ukoliko želite saznati puno više o ovim informacijama, pogledajte ovaj moj videozapis pored mene, kliknite, nemojte biti, kako bih rekao, da ne želite pogledati, jer imate puno informacije koje nikada niste čuli. Ovaj mali prozorčić ovdje, najbolji probiotici na svijetu. Hvala što me pratite me i dalje, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!